Evo, hvala vam lijepo što ste došli. Prokomentirat ću tri stvari, tri aktualne stvari. Prva i najaktualna stvar je da sam premijeru Plenkoviću na aktualnom satu 30.4. dao otvoreno pismo, uručio mu ruke, imao je 3 minute za odgovor, ustao se je i rekao dobit ćete odgovor pisanim putem. Da podsjetim hrvatsku javnost, tražio sam da se očituje Republika Hrvatska, vlada Republike Hrvatske na tužbu protiv Srbije za logoraše koji su proveli na teritoriju Srbije i u drugim logorima koji su proveli, koja se naslanja na presudu Simatroviću i Stanišiću, srpskim obavještajcima koji su osuđeni u Hagu 2020. godine i gdje stoji u presudi da hrvatski logoraši imaju pravo na odštetu. Znači, pitao sam ga za desetine tisuća ljudi, pitao sam ga za ljude koji u prosjeku umiru sa 52 godine. Ja neću biti kao malo dijete u vrtiću, poput predsjednika države i premijera, nazivati nekoga izdajnikom ili šmrkavcem ili bilo kakvim ružnim riječima. Ali ću ih prokazati, premijera, djela će ga njegova pokazati što je on i tko je on. Ako nije u stanju odgovoriti hrvatskom zastupniku, na kraju krajeva, vrlo dobro on zna da sam i vukovarski branitelj i da sam sam bio u logoru, ne govorim to zbog sebe, govorim zbog svojih prijatelja koji su prošli Golgotu sa mnom, da odgovori na jedno vrlo jednostavno pitanje. Hoće li Republika Hrvatska tražiti i tužiti Republiku Srbiju za ratnu odštetu? Evo, ovdje ću sada, ja nemam problem s tim, pohvaliti predsjednika Sabora, gospodina Jandrokovića. Gospodin Jandroković je 27.5. poslao požurnicu, poslao je znači požurnicu u vladu gdje je rekao da mi nisu odgovorili u roku 30 dana i da moraju odgovoriti u roku 7 dana. Znači, od 27.5. kad je predsjednik Sabora Jandroković poslao požurnicu, do današnjeg dana ja opet nisam dobio odgovor. Taman taj odgovor bio nemate pravo na ništa, ne zanimate nas, bilo kakav odgovor da je dao, ja bih ga prihvatio i rekao bi ok, bar su odgovorili. Znači, nisu niti odgovorili. Rekao sam, nikog neću nazivati pogrdnim riječima, lijepiti etikete od Bašenko i sve ostale etikete koje se čuju u javnom prostoru, što je zastrašujuće, ali ću primjerima, znači s papirom, sa činjenicama, uvijek kad govorim i o ratnim zločinima i o bilo čemu, nabrajam imena, uvijek pokušavam biti konkretan i na konkretan odgovor i pitanje očekujem konkretan i odgovor da mi se vrati. Nažalost, u ovom slučaju to nije bilo. Evo.